Tu nebo hrli u slavu, javlja se puna vedrina i duh mi ne opaja glavu. Daleki grad još je tmina. Ovdje su raskošne boje, slike se nude histu, život treperi u listu. Sad grlim prirodu čistu i mirno je srce moje. Ovaj grad na vrh gore, nekoć nazivan Vrh Gorac, dobio je naziv po svom uzvišenom položaju. Križanje važnih prometnica što spajaju unutrašnje s Primorjem, Dalmaciju sa Hercegovinom, uvjetovalo je glavne odlike ovog grada. Vrgorski kraj, skriven iza prvog reda primorskih vrhunaca Biokovo, prava je oaza blage, mediteranske, a dijelom i kontinentalne klime. Ovo je područje očuvane raznolike prirodne cjeline u kojoj prevladava samozatajna ljepota krša što se ugleda u vidikovcima, planinskim vrhuncima, dolinama docama, vrtačama, pećinama i spiljama, kao i pitovim krškim poljima s bistrim izvorima i rječicama. Kulturno-povijesna baština Vrgorca seže duboko u prošlost. O predpovijesnom životu Vrgorskog kraja i njegovim prastanovnicima i lirima svjedoče ostaci mnogobrojnih gomila, gradina i starih naselja te predmeti poput starog alata, oružja, novca i nakita. Razdoblje rimske urbanizacije pomalo je doticalo i ovo područje, a najbliži antički grad bio je Narona. Ovdje je pronađen još u 18. stoljeću u Martinčevu kulu uzidan kameni žrtvenik posvećen bogu Jupiteru. U 7. i 8. stoljeću ovaj kraj naseljava hrvatski živalj. Vrgorac se prvi put spominje u zapisima bizantskog cara Konstantina Porfirogeneta u 10. stoljeću. I to kao sjedište rastočke župe u sastavu ranosrednovjekovne neretvanske kneževine Paganije. Kasniji pisani dokumenti iz 1444. godine spominju Vrgorac kao jedno od važnih mjesta Gorske župe, kojom su gospodarili knezovi Radivojevići i Jurjevići. Kulturno nasljeđe srednjega vijeka i danas je vidljivo u brojnim fortifikacijskim, stambenim i sakralnim objektima, te zagonetnim nadgrobnim spomenicima i stećicima. Tvrđava Gradina koja se uzdiže iznad grada odigrala je značajnu ulogu u obranu od Turaka. U sve to, Vrgorac je pod tursku vlast pao u drugoj polovici 15. stoljeća i pod njihovom vlašću je bio preko 200 godina. Nakon oslobođenja od Turaka, kule su postale sigurna prenoćišta svećenicima, putopiscima i državnim poglavarima. Vrgorske kule čuvare su mnogih tajni i legendi te uspomena na prošlost.
Iz tog doba je i prekrasna balada o Hasanagirici, koji je 1774. godine prvi zabilježio talijanski opat Alberto Forti u svom putopisu Viaggio in Dalmatia. On je ovu pjesmu čuo u Kokorićima, dok je bio gost vojvode Antuna Prvana Prže. Od tada su se počeli nizati prijevodi ove pjesme na raznim jezicima svijeta. Veliki pisci tog vremena kao što su Johann Wolfgang Goethe, Walter Scott, Aleksandar Puškin, Adam Mickiewicz su samo neka od imena koja su prevodila Hasanagiricu. Pod kraj 19. stoljeća u jednoj od ovih kula rodio se i živio bard hrvatske književnosti Augustin Tin Ujević. Književna kritika Tina smatra najznačajnijim hrvatskim pjesnikom. Zato se u čast njegovom pjesništvu svake godine u Vrgorcu održavaju Tinovi dani. Svojevrsna kulturno-umjetnička manifestacija koja privlači brojne ljubitelje poezije. Iskak je ta što raskoš perivoja kad gradski park zadovoljit nas može. Pitominom koji divljinom prožet, stijene i grane nižu se bez broja. U sto smjerova račaju se staze, stepeništa se spuštaju i dižu, kroz prodole vidici novi stižu, u labirint da svi se preobraze. Kamena žila što od matokita vodi na istok prava čuda stvara, iz zemlje rastu bića vilovita, iz svakog kutka drugi sloj se javlja. U središnjoj se sjeni vid odmara, od središnje se snage duh obnavlja. Tin Ujević je rođen u Vrgorcu, daleke 1891. godine u obitelji učitelja. Školovao se u Imotskom, Makarskoj i Splitu. Studirao je zatim na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, a potom i u Beogradu i Parizu. Pisao je članke, kritike, polemike, eseje, feljtone i putopise, te prevodio mnoge strane autore. Kao pjesnik spaja klasično i moderno, harmoniju, strofa sa slobodnom metaforikom. U životu je nepomirljiv i neprilagodljiv. On je pravaš, artist, republikanac, beskućnik, erudit i novinar. Slično je i u književnom stvaranju, gdje se Tin kreće u širokoj raznobojnoj skali. Od himničkih zanosa i uskita do nirvanske rezignacije, od eksperimentalnih stihova do antologijskih sinteza. Vrgorac obiluje zanimljivostima i prirodnim bogatstvima. Mlečani su 1698. godine na rubu polja Bunina otkrili bituneznu mineralnu tvar zvanu paklina. Prenosili su je na konjima do kule Norinske, a zatim brodovima do Venecije. Zbog svoje visoke kvalitete, asfaltom iz ovog rudnika pokrivane su ulice Beča, Njujorka i drugih metropola. Rudnik je zatvoren prije 30 godina, ali polako postaje prava turistička zanimljivost. Nakon pada Venecije u razdoblju prve austrijske, kratkotrajne francuske i ponovne austrijske uprave, izgradile su se prometnice, od kojih je najpoznatija Napoleonova cesta od Sinja prema Metkoviću. Počela su i navodnjavanja te melioracija okolnih polja, čemu je pridonio i boravak austrijskog cara Franje Josipa, koji je 1875. godine prespavao u Vrgorcu na svom putu uz granicu Turskog carstva. Nakon raspada Austro-Ugarskog carstva, Kraljevine Jugoslavije i Nove Jugoslavije, Vrgorčani danas žive u samostalnoj Republici Hrvatskoj. U stvaranju suvremene Hrvatske države i Vrgorčani su dali veliki doprinos. Urbanu cjelinu grada krasi crkva Navještenja Blažene Djevice Marije, sagrađena 1913. godine. Crkva je trobrodna, podignuta je u neoromanici, tri portala na pročelju, te istaknutim zvonikom koji krase dva zvona iz 18. stoljeća. S
povijesnih vrgoračkih kula puca pogled na krajolik pun kontrasta. Suprotnosti se odatle ogledaju kroz žeđi poplave. Plodna polja često plave, a surove krševite kose vape za kapima vode. U poljima se danas najviše uzgajaju vinogradi, a grožđe i vino iz ovih krajeva nadaleko su poznati. U vrijeme Jematve u Vrgorcu se svake godine u rujnu održava jedinstvena puška manifestacija Biklijada, ili kako još zovu, fešta u čast loze i koze. Bikla je autohtono piće koje se dobiva miješanjem mladog vina i kozijeg mlijeka. Ovako se pršu triže! Ovako! Ovako! Ovako se vino pije! Ovako! Ovako! Na Biklijadi se 2011. godine okupilo preko 2000 ljudi. U sklopu ove manifestacije prvi put je održana i smotra folklora u kojoj je sudjelovalo 14 kulturno-umjetničkih društava iz Nina, Vukovara, Ogorja, Neorića, Slavonskog Broda, Zagreba, Širokog Brijega, Ljubuškog, Čapljine, Dugopolja i Vrgorca. Za bogatu gastro ponudu koja je uključivala najslasnije mediteranske specijalitete bio je zadužen poznati književnik Veljko Barbieri. U mjesecu lipnju i srpnju cijeli grad zamiriše. Vrijeme je za izlete i berbu vrlo cijenjenih vrgoračkih jagoda. Turistička zajednica u to vrijeme organizira manifestaciju Dan jagoda. Turistima se nudi mogućnost branja i kušanja ovog voća koje je postalo vrgorački brend. Prepoznatljivi brend Vrgorca je i mesna industrija braće Pivac. Od malog obiteljskog obrta do danas izrasli su jedno od vodećih mesnih industrija u Hrvatskoj. Brend Pivac je sinonim za vrhunske suhomesnate delicije što ih predvode pršut, panceta i kraški vrat. Sa više od 400 zaposlenika od tvrtki braća Pivac i preko 800 u grupaciji Pivac, ovo je jedna od najrespektabilnijih i najvećih obiteljskih mesnih industrija u ovom dijelu Europe. Braća Pivac su podrijetlom iz Zavojana, inače vinogradarskog kraja Vrgoračke općine, gdje je najveća i nadaleko poznata svetkovina u ovom kraju Male Gospe. Misnom slavlju prisustvuju ovdje i mnogi mještani okolnih sela. U to vrijeme se održava i tradicionalni seoski sajam, jedan od najznačajnijih u Dalmatinskoj Zagori. Od ostalih svetkovina jednako su važne i Velika Gospa u Velikom Prologu, Gospa od Karmena i tako dalje. Na tim se manifestacijama susrećemo s kulturom nekadašnjeg života u ovom kraju. Sredinom mjeseca kolovoza u selu Raščani, točnije u ekoselu Godinj, svake se godine organizira manifestacija tragom tradicije i pučke arhitekture. Taj dan se održava sajam domaćih specijaliteta i rukotvorina, klesarska radionica, vršidba uz priče, zguvna i folklor. Mm-hmm.
U Vrgorcu se nekoliko posljednjih godina održava i večer klapa, smotra na kojoj učestvuju dalmatinske muške i ženske klape. U najsjevernijem selu Vrgorskog kraja Žlibini, u blizini Slivna i Imotskog, od davnina se njeguje ganganje, guslenje i diplenje. Kulturna udruga Vječni Dukat iz Žlibine svake godine u kolovozu organizira festival gange. Redaju se tu umjetnici etnozvukova Zabiokovlja, Zapadne Hercegovine, Cetinske krajine, puneći uši i srca skoro 2000 zaljubljenika u tradicionalnu glazbu. Neka vam zlato rode njive, a starci neka vam 100 godina žive. Neka vam đaci završe škole, starije svoje paze i vole. S diplomom kući neka se vrate, neka vam se potomstvo brojno rodi, živlo miru i slobodi. Krave vam lika davale, a cure vam se na vrime udavale. Bližnje svoje volite, Bogu se često molite. Na djela svoja pazite, Kristovim stazama gazite. I kad vam gosti u kuće dođu, neka vam svi počašćeni pođu. Pozdrav vam i srića iz Vrgorske Runovića. Vrgorčani, kao i ostali žitelji Dalmatinske Zagore, vrlo rade boćaju. Zato se po selima organiziraju mnogi turniri. Najpoznatiji je turnir u boćanju i tradicionalnim igrama Mediterana koji se organizira u Kotezama. U Vrgorcu postoji nekoliko sportskih klubova i udruga, od kojih su najpoznatiji malo nogometni klub Vrgorac i ženski rukometni klub Vrgorac, koji postiže velike uspjehe u ženskoj drugoj ligi, te je muški rukometni klub Vrgorac. Vrgorac ima i veslače koji sudjeluju na tradicionalnoj utrci neretvanskih lađa. Posljednjih godina vrlo su aktivni i zauzimaju visoke pozicije na tim utrkama. Kroz vrgorski kraj teče živopisna rijeka Matica, koja je, osim za treninge, lađara, pogodna i za turističke izlete s lađama. Sredinom kolovoza Vrgorac postaje središte okupljanja bajkera koji iz raznih krajeva Hrvatske i Bosne i Hercegovine dolaze na multikulturalni festival Zagora gori i open air festival Mali Mrcko, gdje se okupi više od 2000 poklonika glazbe i motora. Park u krugu Duhanske stanice nalazi se u centru grada. On je formiran 1898. godine, kada su završena skladišta duhana i zgrada za činovništvo, te otkup duhana s kojima danas čini skladnu i očuvanu cjelinu. Park spada u najljepše gradske parkove prirode. Sve su to značajne objekti i obilježja jezgre grada. Gradska infrastruktura, društvene, javne, gospodarske i kulturno-sportske djelatnosti uvjetuju ugodan život u ovom gradu. U središtu Vrgorca, na glavnom raskrižju prometnica za Metković, Ploče, Makarsku i Međugorje, smješten je hotel Prva. Hotel ima 20 soba sa 44 ležaja. U sklopu hotela nalazi se i mjenjačnica, trgovački centar, restoran, veliki kafe bar s vrtom, konferencijska sala i vlastito parkiralište.
Hotel Prvan nudi zanimljive jednodnevne i višednevne programe aktivnog turizma u kojima se mogu upoznati prirode, ljepote i kulturne znamenitosti ovoga kraja. Rasprostranjena mreža staza i planinarskih puteva i puteljaka omogućuje pješačenje starim zaboravljenim stazama. Nedaleko od hotela je jedno selo Kokorići sa starim kamenim kućama, etno zbirkom, konobom, domaćim tradicionalnim specijalitetima te povijesnim i arheološkim zanimljivostima. Pored Tinove kule nalazi se popularni restoran Tin. U okolici Vrgorca također se nude gastronomski užici. Ako odemo Napoleonom cestom prema Metkoviću, neizbježan je restoran Vidikovac u Velikom Prologu. Na putu iz Vrgorca prema Makarskoj je restoran Olim. Vrgorac ima i svoju pizzeriju Vrgorac, zatim konobu Malo misto, kao i mnogobrojne gostionice i druge ugostiteljske objekte koji su poznati po tradicionalnim ukusnim jelima, pićima i gostoprimstvu. Restoran Portal je jedan od takvih i nalazi se svega nekoliko kilometara od izlaza s autoceste Zagreb-Ravča. I restoran Apartmani seoskog gospodarstva Ante Pranić, obiteljsko domaćinstvo Borovac koje se bavi proizvodnjom kozijeg sira, ima i smještaj za svoje goste, a nude i domaću zdravu hranu te piće. Gorske kose pune su sezonskog bilja i cvijeća, što pogoduje pčelarstvu kakvim se bavi Željko Bulog, koji je član pčelarske udruge Vrisak. U selu Umčani još se na tradicionalni način pletu krtoli, košare i vrše, a znanje na mlađe prenosi vremešni Jozo Ružičani. Prisustvovali smo i berbi povrća, to jest jabuka, u LM Komerc u polju Rastok. Raznoliki obrti i kućne radionice zaokružuju cjelokupnu ponudu vrgoračkog identiteta. Kulturni život grada odvija se u Tinovoj kuli, u čijem se sastavu nalazi i mala muzejska zbirka, galerija i turistička zajednica grada Vrgorca. U Fratorskoj kuli je župna zbirka sakralnih predmeta i dokumenata. Vrgorac je grad samozatajne ljepote koja je skrivena u krškim fenomenima ispod ispranog kamena, između zagrljaja Biokova, Svetog Mihovila i Matohita. Stoljeća tradicije ipak su ostavila trag u naoko surovom kršu. To je trag ljudskih ruku u kamenu koje su sa kamenom skladno zidale po mjeri čovjeka i prirode. Priroda i čovjek se ovdje vjekovima prožimlju i mijenjaju u bezvremenoj ljepoti kakvu sve više zaboravljamo.